Već 12. godinu zaredom, organizatori manifestacije Noć knjige naručuju istraživanje o čitanosti i kupovini knjiga u Republici Hrvatskoj. Kontinuitet ovog istraživanja omogućuje nam praćenje promjena u čitanju i kupovini knjiga među hrvatskim stanovništvom. Istraživanje je provela Agencija Kvaka, Ured za kreativnu analizu, anketiranjem u kućanstvima na reprezentativnom uzorku od 1000 ispitanika tijekom ožujka 2023. Znate li koliko je ljudi u Hrvatskoj u protekloj godini pročitalo barem jednu knjigu? Odgovor je 40%. Ako rezultat usporedimo s prošlogodišnjim, kada je barem jednu knjigu pročitalo 42% populacije, možemo reći da se čitanost načelno nije promijenila. Međutim, u odnosu na posljednje 2 do 3 godine, uočava se lagani trend pada čitanosti, jer je 2020. barem jednu knjigu pročitalo 49% ispitanih. Oni koji čitaju knjige najčešće pročitaju 2 knjige godišnje. Znate li tko knjige čita više od prosjeka? To su žene, visoko obrazovane osobe, osobe s višim prihodima, te oni koji žive u Istri i Primorju. Gdje čitatelji najčešće nabavljaju knjige koje čitaju? U najvećoj mjeri posuđuju ih u knjižnicama. Dio njih pročitanu knjigu kupuje, dok ih oko trećine knjigu posuđuje od prijatelja. 26% čitatelja knjigu dobije na poklon. Pročitanu knjigu češće od prosjeka kupuju osobe u dobi od 26 do 35 godina, dok je na poklon češće dobivaju oni najstariji, koji imaju 65 i više godina. Što mislite? Koje vrste knjiga se najviše čitaju? Najviše čitamo beletristiku, a slijede publicistika i stručne knjige. Različiti priručnici su nam također zanimljiva literatura, a najmanje su zanimljive knjige o umjetnosti, te dječje knjige i strip. Vidjeli smo kako stvari stoje u Hrvatskoj kada je u pitanju čitanje knjiga. No što je s kupovinom? Znate li koliko je ljudi kupilo barem jednu knjigu u posljednja 3 mjeseca? Barem jednu knjigu u posljednja 3 mjeseca kupio je svaki 5. građanin, odnosno 20% hrvatske populacije. Taj je broj identičan prošlogodišnjem, a s obzirom na to da je unatrag posljednje 2 do 3 godine kupovina iznosila 23%, možemo reći da ona među hrvatskom populacijom stagnira. Tko su te osobe koje knjige kupuju više od prosjeka populacije? Najviše ih kupuju osobe u dobi između 26 i 45 godina, te visoko obrazovane osobe, među kojima je barem jednu knjigu kupilo njih 40%. Ipak, oni koji knjige kupuju, najčešće kupe samo jednu knjigu. Koje vrste knjiga se najviše kupuju? Prije svega beletristika, koja se ujedno najviše i čita. Nakon nje slijede 3 vrste knjiga koje se kupuju u podjednakoj mjeri. Stručne knjige, dječja izdanja i priručnici. Gdje ljudi najviše vole kupovati knjige? Na prvom mjestu su knjižare, u kojima već godinama knjige kupuje najveći broj ljudi. Ovogodišnji rezultati pokazuju da je u knjižari knjigu kupilo 54% stanovništva. Internet je mjesto na kojem se knjige sve više kupuju. Ove godine je putem interneta knjigu kupilo 19% populacije, dok je taj broj 2017. bio dvostruko manji. Za razliku od interneta, kiosci postaju sve manje zanimljivo mjesto kada su knjige u pitanju. Ove godine na njima je knjigu kupilo 16% ispitanih, dok je ta brojka 2016. iznosila 29%. Uvijek nas muči odgovor na pitanje zašto se knjige ne kupuju. Više od polovice ispitanih, njih 56%, knjige ne kupuje jer ih jednostavno ne zanimaju. Ostali ih ne kupuju jer ih posuđuju u knjižnicama, dok dio ispitanih knjige ne kupuje iz financijskih razloga. Svima nam je dobro poznato u kojoj mjeri i za što se svaki dan koristi internet. Često se pitamo i kako smo ikad živjeli bez njega. Kada su u pitanju knjige i sadržaji vezani uz njih,
Na internetu se, uz standardne dnevne novine, najviše čitaju portali i blogovi s autorskim i kritičkim sadržajima. E-knjigu čita 7% hrvatske populacije, i to češće mlađa populacija u dobi od 16 do 35 godina, kao i visoko obrazovani. E-knjigu kupuje svega 1% hrvatske populacije. Posljednji dio našeg istraživanja odnosi se općenito na stavove o čitanju knjiga, o manifestacijama posvećenim knjigama, o knjižnicama te o internetu kao potencijalnoj smetnji za čitanje knjiga. Među populacijom je raširen stav da konzumacija sadržaja na internetu i ostalim medijima ne oduzima vrijeme za čitanje knjiga, odnosno da internet nije razlog zbog kojeg ne čitamo knjige ili ih čitamo malo. Za oko 15% populacije internet je mjesto gdje se knjiga može najbolje i najlakše naručiti, a isto tako online akcije poput one Knjiga svima i svuda potiču na takvu vrstu kupovine knjiga. Jeste li član koje knjižnice? 22% stanovnika u Hrvatskoj je učlanjeno u knjižnicu. Riječ je o prilično zadovoljnim članovima, jer njih oko 3/4 smatra da knjižnice zadovoljavaju sve njihove potrebe za čitanjem knjiga, te da u knjižnicama mogu pronaći sve naslove koji ih zanimaju. Volite li otići na promociju knjige, sajam knjiga ili pak posjetiti neko događanje u noći knjige koja je upravo u tijeku? 18% hrvatske populacije posjećuje barem jednu promociju knjige godišnje, dok njih nešto manje, 13%, koristi svaku priliku za posjet festivalima i sajmovima knjiga poput Interlibera. Ono što nam je drago je da manifestacije poput Noći knjige potiču čak 20% naših građana na čitanje knjiga. I dalje ćemo nastaviti s promocijom knjige i čitanja, u nadi da ćemo biti poticaj još većem broju građana, te da ćemo se dogodine moći pohvaliti još većom čitanosti knjiga u Hrvatskoj.